Poštovane kolegice i kolege, evo se vraćam nakon pauze. Dakle, podsjetimo se što smo prije pauze radili. Razmotrili smo koje su moguće torzijske grupe eliptičke krivulje nad poljem racionalnih brojeva i to za sada smo obradili slučaj cikličkih grupa, znači grupe ZK, i vidjeli koje su točno 11 mogućnosti. Ostaje znači sada za razmotriti torzijske grupe ovog oblika Z2 puta ZK, gdje je K paran broj, i Mazurov teorem kaže da su točno 4 takve mogućnosti i mi ćemo svaku od njih obraditi. Ova prva je sasvim jednostavna i zapravo smo je već i susreli. Znači, što znači Z2 puta Z2? To znači da imamo 3 točke reda 2 i to smo već i govorili. One odgovaraju u slučaju kad kubni polinom ima 3 racionalne nultočke. Znači, jednadžba u kojoj se na desnoj strani nalazi kubni polinom koji ima 3 racionalne nultočke, znači polinom oblika x minus recimo alfa, x minus beta, x minus gamma. Očito ima ovaj kubni polinom 3 racionalne nultočke, pa onda ova eliptička krivulja ima 3 točke reda 2 skupa sa točkom u beskonačnosti, te 4 točke čine grupu Z2 puta Z2. Već u sljedećem koraku treba nam jedan malo ozbiljniji rezultat. Dakle, što se zapravo, dakle, mi bi htjeli nekako skočiti odavde tu. Dakle, nekako neka od ovih točaka koje već imamo, znači ovdje je svakako podgrupa od ove ovdje grupe, znači neka od ovih točaka koje tu imamo, točka reda 2, bi trebala biti na neki način dvostruka točka. Dakle, da neka točka puta 2 daje nju, pa onda ako je ova bila točka reda 2, ta odgovarajuća će biti reda 4. I zapravo dolazimo do pitanja koje je općenito zanimljivo, a bit će povezano sa zadacima koje ćete vi danas dobiti. Znači, pitamo se što se može reći o ovoj jednadžbi. Dakle, imamo točku na eliptičkoj krivulji i pitamo se postoji li točka takva da, recimo ako je prva točka Q, a druga je P, postoji li točka P takva da je P plus P jednako Q? I odgovor je sadržan u ovom teoremu gdje ćemo mi dokazati jedan smjer i to onaj smjer koji ćemo i koristiti. Dakle, pretpostavljamo da se eliptička krivulja, odnosno ovaj kubni polinom, može potpuno faktorizirati nad promatranim poljem. Dakle, to se može primijeniti i za krivulje koje nisu onog gornjeg oblika, ali onda umjesto polja Q treba preći na polje u kojem se taj kubni polinom faktorizira, pa to mi nećemo raditi niti diskutirati, ali zapravo ovo ima smisla tvrdnja nad bilo kojim poljema, mi ćemo je primjenjivati nad poljem Q i na polinome koji su oblika kao što smo gore napisali, pa sam i slova ostavio ista. Dakle, promatramo eliptičku krivulju ovog ovdje oblika, zadana je točka Q sa svojim koordinatama i pitamo se kad će postojati točka P takva da je P plus P jednako Q. I odgovor je da je to ako i samo ako su ova 3 broja, znači ova 3 odgovarajuća faktora, potpuni kvadrati u K. Ovo je stvarno rezultat ako i samo ako i zanimljivi su i jedan i drugi smjer. Mi ćemo koristiti jedan, a često se koristi i drugi. I taj drugi smjer je često razlog kako se eliptičke krivulje pojave u različitim problemima koji nisu u startu, ne spominju eliptičke krivulje. Dakle, često se u različitim problemima, pogotovo u diofanskim jednadžbama, spominju kvadrati. Dakle, uvjet da neki broj, nekoliko brojeva jesu kvadrati. I onda, recimo, ako imamo 3 takva uvjeta, a donekle je slično ako imamo 4, ali neka sad budu 3 uvjeta, onda mi ta 3 uvjeta možemo pomnožiti. I uvjet da je jedan broj kvadrat, drugi broj kvadrat, treći broj kvadrat, povlači da je onda produkt jednak kvadrat i onda se dobije eliptička krivulja kao gore, ali ta dva problema očito ili skoro očito nisu ekvivalentna. Dakle, to da su svi ovi brojevi kvadrati i da je njihov produkt kvadrat.
nije isto. Primjerice, može biti 2 puta 3 puta 6. Jesam dobro izabrao. 2 puta 3 puta 6 je 36. 36 je kvadrat, a niti 2, niti 3, niti 6 nisu kvadrati. Dakle, pitamo se, a tu onda odmah nalazimo i odgovor, možemo li mi opisati koje točke na eliptičkoj krivulji stvarno predstavljaju rješenje onog polaznog problema. Da je svaki od ovih kvadrati, odgovor je to su točno točke koje su oblika 2 puta nešto. Dakle, kažem, važan je jedan i drugi smjer, a mi ćemo dokazati ovaj koji ćemo i koristiti. Znači da ako postoji točka P takva da je 2P jednako Q, onda su ova 3 izraza kvadrati. Što ćemo raditi? Znači, promotrit ćemo točku P s traženim svojstvom i povući tangentu u toj točki. Dakle, neka je ovo jednadžba tangente u toj točki. Znači, zašto vučemo tangentu? To je povezano sa dvostrukom točkom. U definiciji P više P stoji tangenta. Dakle, imamo ovakvu nekakvu jednadžbu gdje imali smo najprije y na kvadrat je s jedne strane iz jednadžbe eliptičke krivulje kubni polinom, a s druge strane tu piše da y lambda x plus mi, pa je onda y na kvadrat lambda i plus mi na kvadrat. I sad što mi znamo o toj jednadžbi? Pa mi znamo njezine korijene. x1 i x2 su korijeni. Jer točke P i Q, odnosno točka minus Q, leže na tangenti. Ali dapače, tangenta dira krivulju u točki s koordinatom x1, znači x1 je dvostruka nultočka. Što će reći da mi zapravo znamo sve nultočke. Polinom je kubni, ne može imati više od 3 nultočke. Mi znamo da je x1 dvostruka nultočka, a i da je x2 jednostruka. Sve skupa našli smo sve nultočke. Dakle, opisali smo kako ovaj polinom izgleda kad se rastavi na faktore. I sad odatle možemo razne informacije izvući. Primjerice, ako vrstimo x jednako alfa, onda ovaj prvi faktor nestane. Znači, kad je x jednako alfa, nema ovoga, ali onda nema ničega. Ali 0 puta bilo što je 0. I na lijevoj strani ostane minus kvadrat. Na desnoj strani ostane ovaj prvi faktor koji je kvadrat i alfa minus x2. Dakle, ovo je kvadrat. Sve ono što je ostalo mora biti minus kvadrat, pomnožimo sa minus 1 i dobijemo da suprotna vrijednost ovog broja, znači x2 minus alfa, mora biti kvadrat. To je točno ovaj prvi ukvireni dio onog što se tvrdi u teoremu. Sasvim isto kad uvrstimo x jednako beta, dobijemo zaključak za x2 minus beta, a kad uvrstimo x jednako gama, dobijemo i za x2 minus gama. I evo, tako je dokazano jedan smjer ovog teorema. Kažem, on je vrlo općenit, a mi ćemo ga primijeniti na vrlo specijalnu situaciju. Dakle, htjeli bi nekako poduplati neku od ovih, neke od ovih točaka koje smo imali ovdje. Dakle, izaberemo jednu od točaka reda 2, opet bez smanjenja općenitosti možemo uzeti da je to točka 0,0. Ako nije bila, translatiramo je pa će postati 0,0. I želimo postići da ta točka koja je reda 2 bude točka za koju postoji neka druga, takva da kad se podupla dobije se baš ta točka reda 2. Znači, ako je ova bila reda 2, onda će ova biti reda 4 i mi smo riješili ovaj dio problema. Dakle, pomakli smo sve u nulu, pa ova jednadžba izgleda ovako. I sad što kaže prethodni teorem? On kaže da bi sva ova 3 faktora, kad se uvrsti x jednako 0, trebala biti kvadrati. Ali kad se uvrsti x jednako 0, 0 je kvadrat. Kad se uvrsti drugo, dobije se minus alfa. Znači, minus alfa bi trebao biti kvadrat. Kad se uvrsti u treći faktor 0, dobije se minus beta. Znači, minus alfa i minus beta bi trebali biti kvadrati. Znači, recimo da je minus alfa jednako r na kvadrat, a da je minus beta jednako s na kvadrat, dobijemo točno jednadžbu koju piše tu redak ispod. I tako smo postigli ovu podgrupu koja je bila sljedeća na listi.
Sada nećemo krenuti onim redoslijedom kako piše na listi, jer je prirodniji ovakav redoslijed, da ponovimo ponovo ovakvu konstrukciju. Dakle, krenut ćemo odmah na Z2 puta Z8. Dakle, što želimo? Želimo nekako odavde doći tu. Dakle, ponovo bi ovu točku koja je reda 4 htjeli nekako poduplati pa da red ispadne 8. Pa prvo moramo napisati koja je to točka reda 4, slično kao što je reda 2 bila 0, 0. Sad se tu dosta lako vidi da je ovaj Q koji smo ovako dobili i koji je reda 4 je točka s prvom koordinatom RS. Znači kad ovdje uvrstite da je x jednako RS, dobit ćete koliki je y. I sad nas zanima može li se postići da za tu točku postoji neka točka R, koja će onda nužno biti duplo većeg reda, dakle reda 8, tako da je R plus R jednako Q. I ponovo što je uvjet? Uvjet je, znači kad uvrstimo tu točku, znači kad ovdje uvrstimo RS i ovdje uvrstimo RS i ovdje uvrstimo RS, svaki od ova tri faktora, a to su ovaj i ovaj i ovaj, moraju biti kvadrati. I onda se pokaže da se to može zadovoljiti, tako da se izaberu R i S ovakvi kako tu piše. Znači to je povezano sa, dobije se jednadžba poput Pitagorine jednadžbe, znači ova ovdje R na kvadrat plus U na kvadrat plus B na kvadrat. Vidjeli smo već prije kako ona ima parametarsko rješenje. I znači za takve R i S koje ovise o jednom parametru, znači ponovo imamo beskonačno mnogo takvih krivulja za proizvoljni racionalni broj Q, možda bez nekoliko izuzetaka, dakle očito T ne može biti plus minus 1, vjerojatno ni 0 i možda ima još neki takav rubni slučaj kojeg treba izbaciti, ali dakle općenito za ovakve R i S ova krivulja ima torzijsku grupu Z2 puta Z8. I zadnje što nam je ostalo je torzijska grupa Z2 puta Z6. Dakle, tu više nam nekako ne igra ovo poduplavanje. Znači, imamo tu točku, trebalo bi dobiti točku reda 3. Jer djelitelj broja 6 je 3, kojeg nismo imali ni u Z2, ni u Z4, ni u Z8. Dakle, ovdje se nekako treba pojaviti točka reda 3. Sad ponovo možemo nešto napraviti bez smanjenja općenitosti, pa možemo uzeti da je njezina prva koordinata jednaka 0. I sad za tu točku bi trebala postojati točka oblika, dakle točka koja zadovoljava ovu već viđenu jednadžbu, da je 2Q jednako 5, i ako je P bila točka reda 3, onda će Q biti točka reda 6 i mi ćemo biti gotovi. Što znači da je 2Q jednako P? Dakle, imamo iz ovog teorema koji smo malo prije i dokazivali, znamo kako mora izgledati alfa, beta i gama. Znači, kad se uvrsti 0, prvi faktor mora biti kvadrat, drugi mora biti kvadrat, treći mora biti kvadrat. Znači, imamo ovakvu krivulju. Stvarno, kad se uvrsti 0, 0, 0, za x dobije se da je i prvi, i drugi, i treći faktor kvadrat. I znači, ta točka, pored ovih točaka reda 2, ima i ovu točku koju smo nekako i htjeli. Znači, točku s prvom koordinatom 0. Jedino što još ne znamo jest je li ona stvarno ima red 3. I sad red 3 već smo navikli da ne pišemo u obliku 3p jednako 0, već ovako malo balansirano, nešto na jednu, nešto na drugu stranu. Dakle, raspišemo sada uvjet da je minus p jednako 2p. Po formuli kako se računa, znači koordinate točke 2p, po formuli za dupliranje točaka ispadnu ovakve, za minus p ispadne ovo. Ovo se sredi, faktorizira i dobije se ovakav izraz kakav vidite ovdje. Znači, jedan od ova 4 faktora treba biti jednak 0, svi su oni više manje slični, dakle, nije gubitak općenitosti uzeti jednog konkretnog od njih, pa onda ga izjednačiti s 0, jer ostali se dobiju samo promjenom
preznaka i nekako rotacijom ovih parametara, znači jedan od mogućih uvjeta, a ostali su njemu ekvivalentni, je da uzmemo da je t jednako rs kroz r minus s, onda će ovaj produkt biti nula i dakle dobili smo, znači, kad pogledamo ovu formulu 1,12, r jesu proizvoljni, dakle imamo dva parametra koji su proizvoljni, a treći onda mora biti pomoću njih opisan ovako kako je tu i navedeno. Evo, dakle, to bi bila ova ovdje tema. Ja sam mislio još malo napraviti nešto, pa onda dati zadatke. Dakle, ovo je jedno tako međupoglavlje prema onom drugom, znači najavili smo već što opisuje eliptičke krivulje nad poljem racionalnih brojeva, torzijska grupa i rang. I sad smo torzijsku grupu obradili, sad bi došao rang, ali kao nekakav međukorak. Između toga imamo nešto reći o kanonskoj visini i onom polazištu svega Mordell-Weilovom teoremu, kojeg sam rekao da nećemo precizno dokazivati, ali reći ćemo koji su tako koraci u dokazu i skicirat ćemo i jedan i drugi dokaz uz neke pojednostavljenja. Znači, jedan važni korak je ispitati indeks ove podgrupe ovih, mogli bi reći, parnih točaka koje smo se susreli baš u ovom prethodnom teoremu, dakle točaka koje su dobivene kao 2 puta nešto, znači to je kao da gledate grupu cijelih brojeva i grupu parnih brojeva. Indeks je onda očito 2 i očito je konačan i očito je 2. Ovdje je sad pitanje je li nešto analogno tome vrijedi i pokazat ćemo kad budemo idući put govorili o rangu da je taj indeks konačan i skicirati kako se do toga dođe. A drugi dio dokaza se nekako zasniva na svojstvima visine. Dakle, visina je nekako veličina koja broji broj znamenaka u koordinatama x i y i prošli put kad smo ilustrirali jednu od funkcija u pariju, onda smo vidjeli kad se računaju višekratnici točaka da broj znamenaka sve više raste i da se čini da tu ima neke pravilnosti u tom rastu broja znamenaka i ta visina upravo opisuje nekako mjeri broj znamenaka, ali pored te visine, koja se naziva i naivna visina, iz nje izvedena logaritamska visina, mi ćemo definirati i veličinu koja se spominje u naslovu, koja se zove kanonska visina i koja se ponaša još pravilnije nego ta naivna visina, jer naivna visina nekako i vidjeli smo ono što smo prošli put pokazivali, uočava se neka pravilnost, ali ima i izuzetaka. Dakle, u nekim višekratnicima točaka dođe do nekih, mogli bi reći, slučajnih kraćenja, a ova kanonska visina nekako izravna te nepravilnosti. Dakle, što nas zanima? Zanima nas ugrubo veza najprije što se dogodi, koja je veza između visina točaka P i 2P. Znači, što se dogodi? Koliko se poveća ili koliko se puta poveća broj znamenaka u prikazu točke 2P u odnosu na prikaz točke P. Može li se tu nešto reći općenito? Pa podsjetimo se kako se računa. Dakle, ako raspišemo koordinatu točke 2P, pojavi se nešto u brojniku, pojavi se u nazivniku, se pojavi valjda 2y pa na kvadrat, znači ta y na kvadrat zamijenimo sa funkcijom od x, tako da imamo samo funkciju od x. Znači krenuli smo od x, to je bio koordinata točke P, a u koordinati točke 2P dobili smo ovakvu neku racionalnu funkciju. Ima brojnik, ima nazivnik. I sad se pitamo nekako, barem ugrubo, koja je tu najveća potencija od x-a? Pa gore imamo x na četvrtu, dolje imamo x na treću. Dakle, najveća potencija koja se bilo gdje javi je x na četvrtu. Dakle, ako je x velik, pa ovo doprinos ostalih brojeva možemo zanemariti. I drugo, ako nema nekih nevidljivih nama sada kraćenja brojnika i nazivnika, pa da su ovi brojevi zapravo manji nego što se čine,
onda se čini da se ova x od 2p ponaša kao x na četvrtu. Što će reći da visina, znači ono što visina računa logaritme, znači zanima nas ovaj eksponent je 4, dakle visina točke 2p je približno 4 puta visina od p. Tu je sada primjer, za primjer je izabrana ista ona krivulja koju smo i mi prošli put promatrali, znači ona na neki način prva koja ima točku beskonačnog reda i mi smo sve ove točke pa i one između računali i vidjeli da nekakva pravilnost tu postoji i ta pravilnost je dosta usklađena sa ovom približnom relacijom gore. Na sličan način, ako bismo, dakle ovo smo dobili tako da smo analizirali ovu formulu za zbrajanje točke sa samom sobom. Ako bismo slično promatrali što se dogodi kad fiksiramo jednu točku, recimo P0, pa njoj dodajemo točku P, kako je to povezano sa visinom od 2P, dobili bi ovakvu približnu formulu. I sada što kaže propozicija koju nećemo dokazivati, ali koja malo precizira ovo što smo gore napisali. Kaže isto što i mi, samo malo preciznije. Znači mi smo rekli da je ovo lijeva strana približno jednaka desnoj, a ono što se može preciznije i formulirati, pa onda i dokazati da postoji konstanta, tako da je razlika lijeve i desne strane manja ili jednaka od te konstante. Konstanta ovisi o krivulji, ali o ničem više, ne ovisi o točki. Konstanta ovisi samo o krivulji i slična je verzija ove neprecizne tvrdnje donje koja kaže nešto ovako: kad imate dvije točke pa promatrate zbroj, promatrate razliku, duplicirate jednu, duplicirate drugu točku, onda su one povezane opet na ovakav način. Dakle, ne mora tu vrijediti jednakost. Vidit ćemo za ovu kanonsku visinu će vrijediti jednakost i na jednom i na drugom mjestu, a ovdje imamo nejednakost uz ponovo konstantu koja ne ovisi o ovim točkama, nego samo o funkciji e. I znači što je sad ideja te kanonske visine? Dakle, malo modificirati ovu visinu pa da to ovdje svugdje gdje smo imali približno dobijemo jednakost, posebice da ovdje imamo da je ovo zapravo jednako 0 i da ovdje vrijedi jednakost, a sa konstantom jednako 0. Dakle, nešto poput kvadratne forme, što smo se viđali u drugim mjestima u matematici, dakle, ovo zadovoljava nešto približno poput toga. Postavlja se pitanje možemo li nekako izgladiti ta, znači od čega se pojavljuje to da nemamo jednakost, pa prvenstveno iz tih mogućih nepredviđenih kraćenja. Dakle, treba nam neka funkcija koja će nekako izravnati ta moguća kraćenja i ta funkcija se naziva kanonska ili Néron-Taytonova visina, a oznaka je da se na H stavi kapica, koja nadam se da se vidi, znači ovako. H pa kapica bi trebala biti oznaka. Dakle, o postojanju i svojstvima te visine govori sljedeći teorem. Dakle, kaže da postoji jedinstvena funkcija sa sljedećim svojstvima, znači povezana je sa ovom polaznom visinom na način da je razlika ograničena s konstantom, vrijedi ono prvo svojstvo, ali ne približno nego doslovno jednako. A kako se definira? Dakle, definira se ova visina s kapicom pomoću visine bez kapice, tako da nekako uzmemo u obzir ne visinu samo točke P, nego svih njezinih višekratnika. Kasnije ćemo baš pokazati da se mogu uzeti svi višekratnici, ali u ovoj definiciji jednostavnije uzeti ovo dupliciranje. Znači imamo 2P, 4P, 8P i tako dalje i promatramo što se događa u limesu. Znači nekako, budući promatramo beskonačan niz takvih točaka, ono što se slučajno dogodi na jednom mjestu, to je uobičajeno kad imate limes, znači on nekako zanemaruje
konačno mnogo mjesta na kojima se moglo dogoditi nešto nepredviđeno. Dakle, ovo je onda definicija te kanonske visine. Znači, pored ovih svojstava koji su nekako definicijska, ona ima i sljedeća svojstva, da je uvijek veća ili jednaka od nule, da broj točaka na krivulji koji imaju ograničenu visinu, znači visinu manju ili jednaku od c, je konačan. Nadalje, znači nešto poput norme, znači norma je uvijek veća ili jednaka od nule, a onda kad je nula, nula je samo ako imate nul vektor. Ovdje nije doslovno isto tako, već jednako, znači uvijek je veća ili jednaka od nule, to je isto kao kod norme, ali jednaka je nuli ako i samo ako je p torzijska točka. Dakle, ove torzijske točke nekako igraju ulogu nul vektora. I onda ono što vrijedi za normu koja dolazi od skalarnog produkta je nešto što se naziva relacija paralelograma. To ste se sigurno susreli na više mjesta u studiranju. Dakle, otkud taj naziv dolazi, znači zbroj kvadrata stranica jednak je zbroju kvadrata dijagonala. Znači, ako je ovo vektor P, ovo vektor Q, onda P plus Q je jedna dijagonala, P minus Q je druga dijagonala, a imate dvije ovakve stranice i dvije ovakve stranice. Dakle, odatle dolazi naziv i vrijedi za sve norme koje su nekako dolaze od skalarnog produkta, a ovo vidjet ćemo, može se pokazati da ima takvo svojstvo. Možda ipak sada vrijeme da ja vama dam zadatke, a kroz dokaz ćemo proletiti onda idući puta. Ja ću tu staviti neki znak da sam došao tu. A sada zadaci za vas, da ne bi to ja zaboravio. New share, evo ga. Moram možda smanjiti. Evo, ja se nadam da vidite 4 zadatka. Ako ne, onda mi javite. Dakle, zadaci su povezani sa onom karakterizacijom točaka koje su 2 puta nešto. Znači, u prvom je zadana eliptička krivulja. Ja sam kao nekakvu olakšicu napisao kako se kubni polinom faktorizira i u prvom i u drugom zadatku, a i u trećem i u četvrtom se također može faktorizirati. Pa možete sami to, ili ću vam ja napisati koja je faktorizacija i za treći i za četvrti. Dakle, ovdje su popisano nekoliko točaka i vi trebate provjeriti koje od njih zadovoljavaju ono svojstvo da bi bile 2 puta nešto. U prvom zadatku samo jedna je prava, a u drugom zadatku 2 su prave. Pa napišite, ako mislite da je P1, napišite u chatu P1 ili P6 ili tako već. Znači, u prvom zadatku jedna je prava, a u drugome su 2. Pa kad nađete jedno ili drugo, napišite. A u trećem i četvrtom, znači, recimo da sam ja sam provjerio da je točka iz ovog 2e od q, znači točka je 2 puta nešto, ali vi trebate naći koja je to točka sa svojstvom da 2 puta nešto da baš ovu ovdje točku. Budući je točka u ovoj kratkoj Weierstrassovoj formi, čini se da je najbolje otići u definiciju što znači 2 puta p. Dakle, koordinate točke P nazovete xy, uvrstite u formulu onu sa 2 od 5, taj čak i pisala malo prije na slajdu, odnosno u skripti, i dobit ćete jednadžbu za x. Ono što odmah mogu reći, dakle, bit će 4 rješenja. Znači, zašto će biti 4 rješenja? Zato što ako je P rješenje, onda je rješenje i P plus bilo koja točka reda 2. A ove krivulje, jedna i druga, se faktoriziraju. Znači, u potpunosti, što će reći da imaju 3 točke reda 2,
Dakle, sve skupa 4 rješenja će biti i u trećem i u četvrtom zadatku. Evo, kako što riješite, pa napišite u chat. Dakle, za prvi uvrštavate x-eve. Ovdje ja sam napisao prvu i drugu koordinatu, ali druga vam ne treba uopće. Dakle, uvrštavate ovo -4, pa 0, pa 8, pa 10 i pitate se je li x minus 1 kvadrat, je li x plus 6 kvadrat i je li x minus 6 kvadrat. I kad nađete takav broj s ove liste, onda napišete koji je taj. Za prvi zadatak bit će samo jedan. P4 to je točno. Dakle, broj 10. 10 minus 1 je 3 na kvadrat. 10